Dakle, HSLS kao jedna od najstarijih hrvatskih političkih stranaka i prva stranka nastala u demokratskoj Hrvatskoj, nema niti najmanje dileme na čijoj strani danas treba biti. Dakle, očito da se, vidjeli smo i u samoj sabornici, da se očito strane dijele, dakle to je evidentno. Mi ćemo biti sigurno na strani i naših saveznica, ali isto tako i na strani svih drugih europskih zemalja koji će podržati pomoć Ukrajini, koji će podržati onoga koji je napadnut agresijom, onoga koji je slabiji i onoga koji u ovom trenutku gubi svoje ljude. Dakle, tamo je pravi rat. Dok tamo traje rat, mi se ovdje prebacujemo raznim procedurama, birokracijom i tako dalje, ko je trebao, kako bi trebao, da li je trebao ili nije. U svakom slučaju, Hrvatski sabor je najvažnije političko tijelo u zemlji, direktan odraz naroda, narod nas je izabrao i prema tome nema jače institucije, nema jače političke poruke nego da Hrvatski sabor dvotrećinskom većinom odluči o pomoći Ukrajini. Sve drugo je irelevantno, sve drugo nema veze s vezom i sve drugo služi za dnevno političke okršaje, dakle između oporbe i između vladajućih. HSLS će podržati pomoć Ukrajini, očekujemo da to napravi i ostali saborski zastupnici, da dođemo do dvije trećinske većine. I ono što definitivno ovdje više nema se razloga tajiti, ili si za Ukrajinu, pomoć Ukrajini, ili si sa figom u džepu. Ja samo želim, mi kao najstarija politička stranka sjećamo se kako je to bilo 90. godina u Hrvatskoj. Zamislite da se tad ukrajinski parlament postavio na način kao što je to učinio danas, barem po ovim prvim inicijalnim minutama, hrvatski parlament. Da oni su bili tako podijeljeni kada su priznavali Hrvatsku, su bili jedna od zemalja koja među prvima podržala Republiku Hrvatsku, upravo u trenutku kad je ovdje bilo krvoproliće, kad smo mi doživjeli agresiju na sebe i kad nije bilo jednostavno, pogotovo u tim okolnostima, podržati jednu novu mladu zemlju kao što je bila Hrvatska. U vrlo, vrlo turbulentnim okolnostima gdje je jako teško vanjskim drugim zemljama pokazati što se to u Hrvatskoj doista odvija, a odvija se tad obrambeni rat koji je bio odgovor na agresiju. Dakle, u istoj situaciji danas, nekako mi to prebrzo sve zaboravljamo, kao narod je tome posebno tuži. Tužan sam zbog toga jer nekako smo prebrzo zaboravili kako je nama bilo prije 30 godina. Dakle, zaustavimo birokracije, procedure, da li je nešto ovakvo ili onakvo. Prvenstveno tu mislim i na riječ ustavno-pravnih stručnjaka koji se uopće nisu htjeli oglasiti na temu. Dakle, ja mislim da to puno govori. Ja nisam vidio u medijskom prostoru niti jednog ustavno-pravnog stručnjaka koji je htio se uopće oglasiti na ovu temu jer je svjestan da se ovdje definitivno radi o sukobu između oporbe i vladajućih i u to se još umiješao i predsjednik države. Zaboravimo na to sve što je. Danas je na dnevnom redu upravo ova odluka. Hrvatski sabor je najvažnije političko tijelo u zemlji i sad razgovarati ko je prvi trebao dobiti dopis ili nije, mislim da je u potpunosti bespredmetno i relevantno. Ovdje će biti samo ono relevantno kako će svi zastupnici reagirati i hoće li Hrvatska barem dvotrećinskom većinom, a podsjećam vas, po pitanju Ukrajine smo konsenzusom prije samo 9 mjeseci bili vrlo, vrlo jasni u svega jedan glas suzdržani. Što Hrvatska misli o agresiji Rusije prema Ukrajini? Danas je situacija očito drugačija i tu smatram da tema Ukrajine i Rusije ne bi trebala biti predmet unutar političkih, hrvatskih dnevno-političkih odnosa. Mi kao zemlja ispašćemo vrlo neozbiljni u vanjskim okvirima, jer i kao NATO saveznica, ali isto tako i kao zemlja Europske unije, mislim da se u ovom trenutku ne ponašamo ozbiljno. Kako je moguće da vladajući ustavi zakon ne tumače na jedan način, oborba da isti zakon i isti ustav tumači na drugi način, kada govorimo o tebi? Po čemu je situacija različita od situacije kada se različito tumačilo, dakle, u COVID krizi, da li bi stožer trebao biti pod vladom ili bi stožer trebao biti u parlamentu. Dakle, oporba je tad odlučivala i željela da Hrvatski sabor odluči o ugodu iglom, a danas smatra da Hrvatski sabor ne treba odlučivati o vojnoj pomoći Ukrajini. Pa to je nonsens, to je paradoks teški.
Dakle, po treći put ponavljam, najvažnije političko tijelo u ovoj zemlji je Hrvatski sabor i sve drugo je relevantno. Danas Hrvatski sabor može odlučivati o tome i treba odlučiti o tome da Hrvatska treba vojno pomoći u obuci Ukrajine. Točka. Pa da, dok ljudi ginu, mi ćemo se dopisivati dopisima i tražiti mišljenje Ustavnog suda i ljudi, pa ja ne znam da je jedna zemlja u Europskoj uniji to napravila. Da će se sad prepisivati, dopisivati dopisima, ko je trebao, zašto je trebao ili ne. Hrvatski sabor ne ovisi o nikome. O nikome ne ovisi Hrvatski sabor. Hrvatski sabor može promijeniti Ustav. Dakle, nema druge instance, to je to, došlo na dnevni red ovdje i sve drugo su samo argumenti koji nemaju nikakve osnove. Evo ja ću još jednom reći. Evo ga. Ja bih se samo osvrnuo, evo za kraj naše tiskovne konferencije, mene žalosti da je zbog vlastitog PR-a i taštine hrvatski predsjednik uspio posijati sjeme razdora među hrvatskim zastupnicima i među hrvatskim narodom na temama na kojima moramo imati nacionalni konsenzus i ne smijemo se dijeliti, a to je obrana ove države i vanjska politika. Nažalost, vidimo u kojem je ovo smjeru otišlo. Zakonski okvir u kojem se ova odluka donosi, evo ga dopunit ću i kolegu, ne odstupa od do sada uobičajene prakse i od onoga što je 2010. išlo u promjenu Ustava. Svi dopisi potrebni poslani su od Ministarstva obrane prema uredu predsjednika, očigledno tu nema suglasnosti, ovo se koristi samo u svrhu političkog PR-a i mislim da je to na nama zastupnicima da na osnovnoj razini prepoznamo šta je, za šta je potreban nacionalni konsenzus, a za šta nije, šta je u interesu ove hrvatske države, da li ćemo je dalje demontirati njezine institucije i diskreditirati na međunarodnom planu ili nećemo.